Milka Smilevska je u Đevđeliji na grčko-makedonskoj granici. Da li protest još traje i kakva je situacija sada na granici? Dolaze li novi ljudi? Da, protesti još traju od jutros. Jedna grupa izbjeglica iz Irana, njih 7 čak zašili su svoje usta u znak protesta zato što već nekoliko dana zaglavljeni su ovde na graničnoj liniji između Grčke i Makedonije. Nalaze se na grčkoj strani i makedonska policija im ne dozvoljava da prođu i da idu dalje na balkanskoj ruti. Protestuje se u toku današnjeg dana mirno, nema puno demonstracija da izvikuju parole kao što je bilo u proteklih dana, nego jednostavno ljudi kao da su iscrpljeni i mirno sede na šinama zato što nekoliko desetine njih nalazi se na samoj željezničkoj pruzi. Blokiran je željeznički saobraćaj između Makedonije i Grčke. Ljudi koji potiču iz zemalja gde se ne vodi rat i koji su zaglavljeni ovde danima već gube strpljenje. Oni na različiti način pokazuju svoje nezadovoljstvo, svoj protest. Deo njih već je počeo da odbija hranu i vodu, neće da koriste čebat kojim se deli zato što oni su ovde non stop i danju i noću, žive u ovim improviziranim šatorima u veoma vanrednim uslovima i nije im jednostavno. Sa druge strane, svakako da time što dolaze nove grupe izbjeglica iz Atine, sa juga, i tu se u kontinuitetu vrši ta selekcija, normalno da se povećava broj izbjeglica koje potiču iz Iraka, iz Bangladeša, iz Šri Lanke ili Konga ili Maroka, tako da dolaze nove grupe izbjeglice koje se suočavaju sa ovom blokadom koja je nametnula Makedonija od prije 6 dana. U međuvremenu neki od njih su odlučili da ne čekaju, krenuli su pješke alternativnim putevima. Šta znamo o tome? Da, Marina, ljudi, zato što su se suočili sa ovim zidom, tu je vidljivo veliko policijsko prisustvo. Zadnjih dana ove policijske patrole su pojačane i sa mehanizacijom, sa većom logistikom. Oni su shvatili da jednostavno ne mogu ući u Makedoniju i da je to definitivna odluka i zbog toga oni su počeli da traže alternativu. Jednostavno stiče se utisak da se Makedonija vraća prije 20. juna kada su izbjeglice bile prinuđene da se ilegalno kreću kroz Makedoniju, da se kriju od policije, da nemaju mogućnost da koriste javni prevoz. Tako mi u toku današnjeg dana kad smo se kretali po autoputu prema Đevđeliji zabeležili smo jednu grupu, a imamo informacija da su viđeni jedna grupa izbjeglica iz Maroka koja se kretala po željezničkim prugama. A da podsjetimo javnost, u toku zime i proleća na makedonskim prugama, baš zbog ovakvih vanrednih uslova, život je su zagubili 30 izbjeglica. Tako da ponovo ova zabrana ponovo pokreće taj talas ilegalnih prelaska. Svakako otvorit će se ponovo i prisustvo krijumčara koje će zloupotrebljavati izbjeglice, tražiti od njih velike iznose ponove kako bi ih prevezli ili odneli do sever Makedonije i mogućnosti da ilegalno pređu makedonsko-srpsku granicu. Vidjet ćemo kako će se situacija razvijati u toku ovog dana. Uživo sa grčko-makedonske granice Milka Smilevska.